Moje iskustvo sa strasti. Ja sam strast upisao zato da bi dobio više energije. I dobio sam više energije nakon prve godine, međutim, osim više energije, dobio sam nekako osjećaj subtilnosti, dobio sam, iznutra sam postao jači. Riješio sam se nekih strahova, riješio sam se nekakvih dilema, postao sam svjesniji sebe i mogu reći da je moj život otišao na jedan nivo malo više nego što je bio.